Moje ime je Teuta Mesaroš, vlasnica sam frizerskog salona u Zagrebu. Obožavam jutra jer su jedini dio dana koji je usporen i pospan. Uz prvu jutarnju kavu planiram dan. Najbolje se osjećam u trapericama, pamučnoj majici i crvenim ružem. Dobra frizura za mene je ogledalo stila. Moda je za mene odraz trenutnog raspoloženja i sjajan način neverbalne komunikacije. Obožavam šetnju zagrebačkim ulicama. Kad sjednem sama na kavu, promatram ljude ili listam omiljeni časopis. Svoj stil opisala bih kao klasični sa trendovskim detaljima. Za mene je glam dobra frizura. Za mene je glam lijepo dotjerana žena na ulici. Volim provoditi vrijeme u parku Grič, a pogled na užurbani grad me podsjeća na Pariz. Pariz je za mene neiscrpni izvor inspiracije. A posebno sam slaba na dobar par cipela. Kraj dana provodimo u malim ritualima koji su samo naši.